Pokrovitelj rubrike HEP. Više od struje. Klimatske promjene daju vjetar u leđa razvoju i većoj primjeni obnovljivih izvora u proizvodnji energije. U takvoj tranziciji kojoj je cilj prekinuti ovisnost o fosilnim gorivima, značajnu bi ulogu trebao imati i vodik. Pa iako se on danas u najvećoj mjeri dobiva iz fosilnih goriva, budućnosti vodika objašnjava nam profesorica s Fakulteta strojarstva i brodogradnje u Zagrebu, koja je napravila prvi hrvatski bicikl na vodik u njegovoj sprezi s obnovljivim izvorima energije. 4% odlazi na elektrolizu vode i to je to područje u kojemu taj pravac gdje trebamo ići. Dakle, korištenjem obnovljivih izvora energije, elektroliza vode, dobijemo čisti vodik. I tako dobiveni vodik nazivamo zeleni vodik. Takav se vodik proizvodi u jedinoj punionici u Hrvatskoj, onoj na zagrebačkom FSB-u, i to pomoću sunčeve energije i procesa elektrolize vode, a mogućnosti su njegove primjene vrlo široke. U prometu imamo automobile komercijalne na vodik, testiraju se vlakovi, testiraju se brodovi, čak i u zrakoplovstvu imamo. Najveća niša primjene vodikove tehnologije kao pogonskog goriva je zapravo u viličarima i danas mi imamo preko 10.000 viličara u Americi. Velike su mogućnosti primjene vodika i u gradskim autobusima. Takav sustav već koriste London i Beč. Hrvatski stručnjaci pokušavaju ga uvesti i u Hrvatskoj. U suradnji s gradom Zagrebom radimo na tome da bi dobili jedan projekt koji bi onda financirao uvođenje takvih autobusa na vodik i u Hrvatsku, dakle u sklopu ZET-a. Veća primjena vodika kao goriva smjer je u kojem ide svijet. U tom smjeru ide i Evropska unija, a svemu veću važnost pridaje i Hrvatska, i to zahvaljujući dugogodišnjim naporima stručnjaka što iz Zagreba, što iz Splita. Hrvatska energetska strategija računa na vodik. Ja volim reći, to je pomalo sramežljivo, ali ipak je uveden vodik, dakle, u Hrvatsku energetsku strategiju. Predviđanja su do 2050. na primjer da ćemo imati 75 punionica vodika, ali ja mislim da će to ići i puno brže. A da bi išlo brže, potrebno će biti razvijati projekte primjene vodika u Hrvatskoj. Iz tog su razloga stručnjaci s Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje iz Splita i FSB-a u Zagrebu nedavno osnovali Hrvatsku udrugu za vodik. To je industrijsko-akademsko partnerstvo gdje mi onda gradimo platformu gdje ćemo uz istraživanja s fakulteta raditi prijenos znanja u industriju. Dakle, time bi željeli osnažiti hrvatsko gospodarstvo i zapravo potaknuti naše male kompanije ili čak i stvaranje novih kako bi se usmjerili u tom pravcu, dakle razvoja komponenti za vodikove sustave, za vodikove tehnologije. Sustave i tehnologije čija bi primjena mogla biti u gotovo svim segmentima od kućanstva do industrije. Kako bi je dokazali, na FSB-u upravo razvijaju zeleni projekt vrijedan 3,5 milijuna kuna. Gdje ćemo mi onda razvijati sustav za osiguranje električne energije u slučaju klimatskih ekstrema i prirodnih katastrofa. Dakle, tu se ne radi samo o klimatskim ugrozama, tu se radi o zdravstvenim, kakvim svjedočimo danas, i nepredviđenim prirodnim katastrofama. Za primjer imamo ovaj strašan potres koji nam se dogodio prije nekoliko dana. Projektom bi upravo vodikova energija trebala omogućiti nesmetani rad neophodnih institucija poput bolnica. Između ostalog, upravo nam je klimatska kriza, ali i trenutačna pandemija koronavirusa pouka, kaže profesorica, da mijenjamo ne samo način življenja, već i način funkcioniranja. To nam se upravo sada događa i to nam zapravo svima treba biti pouka koliko smo preriskantno živjeli. Tu prvenstveno mislim na masovni brzi promet i tu će se svijet u potpunosti reorganizirati i prvenstveno će se razviti mehanizmi brze izolacije pojedinih država, odnosno lokalnih zajednica unutar svake države. I to u zdravstvenom, prometnom i energetskom smislu. A izolacije nema bez energetske neovisnosti. Nju bi Hrvatska bez problema mogla postići putem obnovljivih izvora energije i vodika. Sve preduvjete imamo, trebamo samo razviti tehnologiju i sustav, a u tome bi mogli biti predvodnici ako na vrijeme počnemo razvijati vodikove tehnologije. Pokrovitelj rubrike HEP. Više od struje.